Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Druga godina javnog djelovanja, svezak četvrti, dio prvi, 89. poglavlje. Marcijan povjeren Porfireji, ženi Petrovoj. Isus je na Galilejskom jezeru zajedno sa svojim apostolima. Uskoro će jutro. Svi su apostoli na okupu, jer je tu Juda koji je potpuno ozdravio i licem nježnim radi pretrpljene bolesti i dobre njege. A tu je također i Marcijan malo uzbuđen što je prvi put na vodi. Ne bih htio da se to zapazi, ali na svako malo jače ljuljanje hvata se za vrat ovce koja dijeli s njime strah tužno blejući, a s drugom rukom hvata što može, jarbol, sjedište, veslo i bilo što, pa i nogu Petrovu ili Andrinu ili momaka od lađe koji prolaze obavljajući svoj posao, pa zatvara oči možda uvjeren da mu je zadnji čas života. Petar mu svako malo govori, udarajući ga lagano po licu. Ne strašiš se, jeli? Učenik se ne smije nikada strašiti. A mali glavom govori ne. Ali kako vjetar pojačava i voda biva sve više uzgibana što je bliže ušću Jordana u jezero, stišće se sve jače i češće zatvara oči, dok se u jednom nenadanom času brod ne nagne radi vala koji ga udari s boka, pa dečko krikne od straha. Netko se smije, a netko zadirkuje Petra šaleći se s njime što je postao ocem jednoga koji ne zna ni u lađi stajati, dok se neko i šale s Marcijanom koji je uvijek govorio da bi volio ići po zemlji i moru da propovjeda Isusa, a plaši se prevaliti nekoliko stadija na jezeru. Ali se Marcijan brani govoreći, svatko se boji nečega što ne pozna, ja vode, Juda smrti. Shvaćam da Juda morao imati veliki strah od smrti, pa me čudi da se ne protivi primjedbi, nego da pače govori. Dobro si rekao, čovjek se plaši onoga što ne pozna, ali sada ćemo prispjeti. Betsaida je daleko samo par stadija. I ti si siguran da si tu našao ljubav. Tako bih i ja htio biti na maloj udaljenosti od kuće očeve i biti siguran da ću tu naći ljubav. Ovo reče s umornošću i tugom. Nemaš povjerenja u Boga? Zapita začuđen Andrija. Ne, ne pouzdajem se u sebe. U danima bolesti, okružen tolikim dobrim i čistim ženama, ja sam se osjećao najmanjim u duhu. Koliko sam onda razmišljao, govorio sam sebi, ako one još rade da se poprave i da postignu nebo, što bih tek ja morao činiti, jer su mi se one činile već sve svete, a one se osjećaju grešnima, a ja? Hoću li ja ikad dotle doći, učitelju? S dobrom voljom sve se može. Ali moja je volja veoma nesavršena. Pomoć Božja nadodaje što je manjka da postane potpuna. Tvoja sadašnja poniznost nastala je u bolesti. Vidiš dakle da je dobri Bog po mučnoj nezgodi providio i dao ti ono što nisi imao. Istina je, učitelju, ali one žene, kojih li savršenih učenica? Ne govorim o tvojoj majici, za nju se zna. Govorim o drugima. Oh, doista su nas prešle. Ja sam bio jedna od prvih kušnji njihove buduće službe. Ali vjeruj mi, učitelju, ti možeš mirno počivati što se tiče njih. Ja i Eliza bili smo na njihovoj brizi. Ona se vratila u Becur s obnovljenom dušom, a ja se nadam obnoviti se sada kad su me one obradile. I Juda još slab plače. Isus koji sjedi uzanj stavi mu ruku na glavu, dajući drugima znak da ne govore. Ali Petar i Andrija su mnogo zaokupljeni zadnjim radnjama oko pristajanja lađe uz obalu i ne govore, a Zelota, Matej, Filip i Marcijan i ne pokušavaju. Netko odsutan od uzbuđenosti radi dolaska, a netko jer je od sebe razborit. Lađa krene uz Jordan
i malo potom zaustavlja se na žalu. Dok momci silaze da je osiguraju, vezujući je konopom za stijenu i učvršćujući jednu dasku da bude kao most, a Petar preoblači drugu haljinu, a tako i Andrija, dotle druga lađa pristupa na isti način i iz nje silaze drugi apostoli. Isus i Juda također silaze, dok Petar navlači malome haljinu i uređuje ju da ga uredna predstavi ženi. Evo ih svih na zemlji, uključivši i ovčice. A sad pođimo, kaže Petar. Upravo je uzbuđen. Daje ruku dječaku koji je isto tako uzbuđen, toliko da zaboravlja ovčice kojima se bavi Ivan, i pita u iznenadnom strahu. Ali hoće li me htjeti? I hoće li me baš voljeti? Petar ga uvjerava, ali možda je strah i njega zarazio, pa govori Isusu. Reci to ti, učitelju Porfirej. Ja mislim da se neću znati dobro izraziti. Isus se smiješi, ali obećava da će se on s time pozabaviti. Do kuće su brzo stigli, idući žalom uz obalu. Kroz otvorena vrata čuje se kako Porfireja obavlja svoje kućne poslove. Mir tebi, reče Isus, pojavivši se na vratima kuhinje gdje žena stavlja u red posuđe. Učitelju, Šimune! Žena trči i prostre se pred nogama Isusovim, a zatim i Petrovim. Zatim se uspravi i svojim dobrim, ako ne i lijepim licem, reče pocrvenivši. Toliko sam vas željela. Jeste li svi dobro? Dođite, dođite, bit ćete umorni. Ne, dolazimo iz Nazareta, gdje smo se zadržali nekoliko dana, a bili smo i u Kani i tu smo opet popostali. U Tiberijadi su bile lađe, vidiš da nismo umorni. Imali smo sa sobom jednog dječaka, Judu Šimunova, koji je oslabio od neke bolesti. Jednog dječaka? Zar učenik tako mali? Siroče je kojega smo pokupili na putu. Oh, dragi, dođi zlato da te poljubim. Dječak, koji je plašeći se bio napola sakriven iza Isusa, pušta da ga uzme žena koja se spustila na koljena da bude u njegovoj visini i daje se ljubiti bez opiranja. I sad ga vodite sa sobom, uvijek sa sobom ovako, malena. Umorit će se. Žena je puna sućuti. Drži čvrsto dječaka u zagrljaju i lice svoje naslonjeno na njegovo. Doista, ja sam nešto drugo namiravao. Da ga povjerim kojoj učenici kad budemo prolazili dalje od Galileje, od jezera. Zar meni ne, gospodine? Ja nikad nisam imala djece, ali nečaka, da, i znam kako treba s djecom postupati. Ja sam učenica koja ne zna govoriti, koja nije tako zdrava da te slijedi kako to čine druge koje, oh, ti to znaš. Biću i ništica ako hoćeš, ali ti znaš u kakvim sam kliještima. Što sam rekla, u kliještima? Ne, nalazim se između dva konopa koji me rastežu u suprotnom pravcu i nemam srčanosti da jednog prekinem. Dopusti da ti barem malo služim, da budem mama učenica ovom dječaku. Učit ću ga sve što i druge poučavaju, tolike, da tebe ljubi. Isus joj stavlja ruku na glavu, smiješi se i govori. Dječak je doveden ovdje da bi našao majku i oca. Evo, stvorimo obitelj. Isus stavlja ruku Marcijamovu u ruku Petra, kojemu se cakle oči, i u ruku Porfireje, i odgojite sveto ovog nevinog. Petar već zna i zato samo briše suzu hrptom dlana. Ali njegova žena, koja to nije očekivala, ostaje za koji trenutak nijema od čuđenja. Zatim ponovno poklekne i rekne: Oh, moj gospodine, ti si mi uzeo muža učinivši me kao udovicu, ali mi sada daješ sina. Ti dakle vraćaš sve ruže mom životu, ne samo one koje si mi uzeo, nego i one koje nikad nisam ni imala. Bio blagoslovljen,
Više nego da je od moje utrobe rođen, bit će mi drag ovaj dječak, jer mi dolazi od tebe. I žena ljubi haljinu Isusovu i ljubi dječaka, pa ga posjedne u svoje krilo, sretna je. Pustimo je u njezinim izljevima ljubavi, reče Isus. Ostani i ti, Šimune, mi idemo u grad propovijedati. Doći ćemo večeras kasno na hranu i počinak. Isus izađe s apostolima, ostavljajući na miru ono troje. Ivan reče, moj gospodine, Šimun je danas blažen. Želiš li i ti jednog dječaka? Ne, htio bih samo par krila da se uzdignem sve do nebeskih vrata i da naučim jezik svjetlosti da ga ponovim ljudima. I smiješi se. Smještaju ovčice u dno vrta, blizu spremišta za mreže, daju im granja, trave i vode iz bunara, pa pođu prema središtu grada.